Kupreški radio. Vijesti. Poštovane cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Prošla je 31 godina od osnutka legendarnih Bušića. Zelenika i danas kao 92. u bošnjačkoj politici postoje dvije struje. Jedna koja je za suradnju s Hrvatima i druga koja priželjkuje njihov kraj. Važno, od danas ne vrijede dokumenti koji su istekli u pandemiji. Horor u Lukavcu. Učenik iz pištolja upucao zaposlenika škole, cure detalji ovog stravičnog čina. Ministar Nešić zatražio je žurnu reakciju svih nadležnih tijela kako bi se spriječile tragedije. Na Svetoga Antu u Posuškom gradcu proslavljena je 31. obljetnica osnutka prve profesionalne postrojbe pukovnije i prve gardijske brigade HVO-a Ante Brune Bušić. Riječ je o legendarnoj postrojbi koja je imala izniman doprinos u obrani hrvatske slobode. Tijekom domovinskog rata 106 njezinih pripadnika je smrtno stradalo, a još 500 ih je ranjeno, piše portal RTV Herceg Bosne. Za pripadnike ove postrojbe ističe se kako su pokazivali iznimnu hrabrost na bojišnici te su tako izvojevali velike pobjede. Tradicionalno Bušići su svoj dan obilježili svetom misom u crkvi Svetog Franje Asiškog, a misno slavlje predvodio je fra Petar Drmić. Nakon toga uslijedilo je polaganje vijenaca i paljenje svijeća brojnih izaslanstava kod spomena obilježja, nakon čega se nastavilo prigodno druženje. Prvi zapovjednik HVO-a obrane Mostara, brigadir Petar Zelenika, kazao je u emisiji Kompas RTV-a Herceg Bosne na 31. obljetnicu Lipanjskih zora kako ga je sukob unutar bošnjačke političke scene iz ratne 92. podsjeća na 2023. godinu. Objasnio je kako i tada, kao i danas, postoje dvije struje. Na jednoj strani je bio Ismet Hadži Osmanović koji je bio za suradnju s Hrvatima, a s druge strane oficiri JNA koji su tek u svibnju 92. pristupili obrambenim snagama, a koje je predvodio Arif Pašalić. Naglasio je kako je prevladavala Pašalićeva struja, a da je Hadži Osmanović bio maknut. Moram se vratiti na listopad 92. kada je bila skupština SDA u Zenici. Na toj skupštini u programskoj najavi na govornicu je izašao Sefer, rekavši: predsjedniče, mi ne možemo spasiti Podrinje, mi moramo na ovim prostorima tražiti mjesta za naš narod. To znači samo da treba poništiti Hrvate i tu nastaje glavni problem. Tada nastaje i zelena transverzala Zenica Neum. Naši ljudi nisu puno ulazili u te analize i onda smo se vodili prema nekim pričama ili dokumentima koje su izlazile iz nečijeg pera i nisu se pratila stvarna događanja, istaknuo je brigadir Zelenika. Objasnio je i na koji način je izvršio zapovjedi dvojice predsjednika HZHB-a Mate Bobana i predsjedništva BiH Alije Izetbegovića. Predsjednik Boban je izdao zapovjed o obrani grada, a i ratno predsjedništvo BiH u travnju 92. HVO-u povjerilo je obranu Mostara, kazao je Zelenika. Naveo je kako je armija BiH u Mostaru osnovana tek u jesen 92. a da su do tada Hrvati i Bošnjaci u sklopu HVO-a zajednički branili Mostar. Ako su vam dokumenti istekli za vrijeme pandemije, krajnje je vrijeme da izradite nove da se ne biste našli u problemima. Kraj pandemije proglašen je 12. svibnja 2023. godine, a isteklim dokumentima mogli smo se služiti još 30 dana nakon tog datuma. Korisnici moraju svoj identitet potvrditi važećom identifikacijskom ispravom. Iznimno se korisnik može identificirati identifikacijskom ispravom koju je stekla u doba pandemije, dodaju, ali isključivo uz priloženu potvrdu MUP-a o predanom zahtjevu za izdavanje nove identifikacijske isprave. Nakon što vlada proglasi kraj epidemije, za obaviti neke stvari imate samo 30 dana. Iz Hrvatske pošte za 24 sata također napominju da korisnici moraju imati važeći identifikacijski dokument. Iz Ministarstva unutarnjih poslova podsjećaju na rokove i cijenu izrade novih osobnih iskaznica za one kojima su istekle u pandemiji.
Redovni postupak je onaj u kojem je osobna iskaznica spremna za uručenje u roku od 30 dana, a moguće ih je izvaditi na još dva načina, žurno i ubrzano. U osnovnoj školi u Lukavcu jutros je učenik upucao zaposlenika te školske ustanove i on se nalazi u teškom stanju. Kako saznaje dnevni avaz, radi se o bivšem učeniku koji je premješten zbog lošeg vladanja. On je jutros došao u školu s pištoljem i tražio zaposlenika škole. U njega je ispalio više metaka i trenutno mu se liječnici bore za život. Riječ je o velikoj tragediji, a počinitelj je navodno uhićen. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić zatražio je žurnu reakciju svih nadležnih tijela kako bi se spriječile tragedije poput ove koja se danas dogodila u Lukavcu, gdje je učenik pucao u osnovnoj školi i teško ranio jednog uposlenika. Ako nismo u stanju zaštititi djecu koja je svrha našeg vršenja vlasti i nije samo u pitanju sigurnosni sektor, već sve institucije moraju početi bolje raditi, od državnog nivoa do lokalnih zajednica. Očigledno je da ozračje svađe, konflikta i verbalnog sukoba koja se stvarala u društvu godinama uzima danak. Koliko nam još opomena trebaju nasilnici poslati kako bi se svi trgnuli i shvatili da klizimo u propast. Očigledno je da je potrebna i promjena zakonske regulative u više oblasti kako bi se spriječile nove tragedije. Ali je iznad svega potrebno graditi društvo tolerancije, solidarnosti i međusobnog poštovanja, zaključio je Nešić. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.